Dobar dan još jednom. Evo nas na jugoistočnom dijelu otoka. Gdje je bok plaža, ovo nije bok plaža, ovo je neka plaža bez imena. More bistro, ali su po moru nekakvi mjehurići. Da li to jahta je spustila, nemam pojma, ili je to prirodna. Prirodni proces nekakav. Evo vidite, a tu dole negdje gdje će sad doći video je ta bok plaza, a ono preko je Lošinj. Tako da, eto, nećemo više slikati taj krajobraz otoka Suska jer je to više manje sve isto. Misli čovjek da je mali na kartama, ali niti nije toliko mali otoč.